se ne ljutiš i prijatelj, moram slušati. Lijep pozdrav poštovani gledatelji iz dvorane 2 Doma sportova. 41. izdanje malonogometnog turnira Kutija Šibica stiglo je do polufinala. Pred nama je susret momčadi Gospić Elkra i malonogometnog kluba Cvjetno Poliklinika Milojević. Upravo ovakve utakmice kada se sastaju profesionalna momčad s kvartovskom momčadi daje posebnu draž ovom natjecanju najstarijem malonogometnom turniru u Hrvatskoj. Naime, Gospićani u svojim redovima imaju nekoliko hrvatskih reprezentativaca, 3 slovenska igrača i prema viđenom do sada glavni su favoriti za osvajanje ovogodišnje Kutije Šibica. To su potvrdili u četvrtfinalnoj utakmici kada su s visokih 5-1 sladali prošlogodišnjih probjednika Promotion Play. Vidimo i sastav Gospića: Šestić, Novak, Simeunović, Ibrišimović, Morina, Kovač, Suton, Đukić, Jandrić, Rimac, Korečić i Marinović. S druge strane, momčad Svjetnog u sastavu Bojić, Škorić, Vajdoher, Kubović, Jelušić, Prošić, Rebernišak, Starčević, Guštin, Bonković, Škorić i Poljak. Očekivano u dvorani 2 Doma sportova više navijača ima momčad Cvjetnog Poliklinike Milojević. U plavim dresovima momčad Gospića, u ovim dresovima s markerom momčad Poliklinike Milojević. Kubović, Vajdoher. Na vratima Cvjetnog Škorić, pokušaj dugačke lopte za Bojana Kubovića. Biće aut za Gospić, izveo je to Simeunović. Dosta visoko napadaju igrači Cvjetnog. Gospić, neočekivan početak utakmice, iako su najavljivali da će se pritajiti i čekati svoju priliku, očito su umeđu vremenu promijenili svoju taktiku. Opet lopta za Kubovića, odigrao je to Starčević. Biće još jedan aut. Dobar pokušaj Kubovića lijevom nogom. Na vratima Gospića Darko Tokić, Slovenac koji igra u slovensku prvaku Litiji. Morina. Na drugu stranu sada za Novak. Novak je sada u sredini u igri Gospića. Pokušaj Novaka za Simeunovića. Nije to prošlo. Lopta je kod Kubovića. Dobro je sada to iznio Kubović za Starčevića. Jelušić, dobro, dupli pas, Starčević, Jelušić. Morina i Starčević, dobro je otklonio opasnost ispred vratio Gospića Suton. Ove prve dvije minute u potpunosti ravnopravan susret. Nazad za Vajdohera. Ušao je u taj udarac Suton. Nešto kasnije reći ćemo nekoliko riječi o pravilima. Sada će biti dosta zanimljivo se igra ovih prvih 2-3 minute pri prvoj pauzi. Suton, Simeunović. Ovo je upravo karakteristika igre Gospića. Nema puno zadržavanja lopte, 1-2 dodira, brzo rješavanje. Tako su i u četvrtfinalu uspjeli slomiti Promotion Play. Na drugoj strani Novak čeka loptu. Pokušao je iz prve, tamo dobra prilika za Sutona. Sada ide polu kontra za Cvjetno, neće biti ništa od toga. Novi napad preko Novaka. Ušao je sada u igru i Dario Marinović, ponajbolji igrač Gospića na ovom turniru. Nesporazum Starčevića, oprostite, to je bio Suton i Morina. Lopta je za Cvjetno. Jelušić. Dobro je to blokirao Marinović.
u igri Cvjetnoga, sada je i Vedran Škorić, mlađi brat Škorić, rekli smo stari Goran, nalazi se na vratima. Simeonović, Suton, nazad za Škorića, dobro su sada to iznijeli Gospićani. Marinović gubi loptu, Kubović je to oduzeo, Modma je na drugoj strani, prekršaj nije suđen, tražio je to Simeonović. Pokušao je Vajdoher, gubi ovo Vajdoher opasno. Dobar, na drugu stranu odigrao je Simeonović, tamo je bio Marinović, ali spriječio je to Jelušić. Odmah kreće novi napad, igra se brzo i dinamično. Simeonović, Novak, izborio se je situaciju, Novak za udarac, otišlo je to preko gola. Spomenimo i sudce današnjeg susreta, to su Tvrtko Jureša i Ivica Modrić. Simeonović. Na drugu stranu za Morinu. Opet Simeonović. Nije ovo prošlo Simeonovića, sada prilika za dobru polu kontru Cvjetnoga. Bacio je to rukom. Goran Škorić, upravo je to jedno pravilo iz fucala koje se prenijelo u ovogodišnju kutiju šibica. Golman smije izvesti loptu rukom, da sada je to uvijek bilo izvođenje samo nogom. Morina. Novak. Simeunović pletu mrežu. Gospićani oko obrane Cvjetnoga. Na drugu stranu Suton. Marinović. Sredini Novak. Dosta izmjena mjesta. Morina. Pa opet Marinović. Novak je dobro prošao u sredinu za Slovenca Simeunovića. Ostaje 0-0, igra se 7. minuta. U najavi utakmice igrači Cvjetnoga rekli su da im je cilj što duže izdržati sa ovim rezultatom, a onda neka iskoristiti barem jednu svoju polupriliku ili priliku i tako si povećati šanse da dođu do slavlja u ovom polufinalu. Ušao je sada u momčadi Cvjetnoga i Guštin. Povratno prema Kuboviću. U bloku je Suton. Marinović ima loptu. Biće prvi akumulirani prekršaj za momčad Cvjetnog Poliklinike Milojević. Inače, svakoj momčadi dozvoljeno napraviti 5 akumuliranih prekršaja u jednom poluvremenu. Svaki 6, znači 6. i svaki ostali izvodi se udarac sa 10 metara. Suton ušao je u blok Reberni Šak. Poljak, Škorić, Kubović, dugačka lopta Kubovića. Gospić, igrači Gospića cijelo vrijeme drže loptu na parketu, ne dižu je. To je baš prava odlika malog nogometaša. Novak. Pokuša 1-1 Novaka. Opet je lijepo izborio poziciju za šut lijevom nogom preko gola. Škorić pokušava dugačkom loptom pronaći brata Vedrana, nije uspio. Simeunović. Suton. Lijepi prolaz Simeunovića. Novak za Marinovića. Marinović sada na lijevoj strani sa Rebrnim Šakom. Odigrava lijepo na desno. Lijepi pokušaj Darija Marinovića, hrvatskog reprezentativca, još bolja reakcija Gorana Škorića. Novak. Krenut će iz početka akcija Gospića. Simeunović. Na drugoj strani Morina čeka loptu, dobio ju je.
Korečić. Dario Marinović. Pokušaj prolaska po kraj Starčevića, nije prošlo. Simeunović. Morina. Na drugoj strani Korečić. Simeunović. Ušao je u blok Guštin. Tokić pokušava. Sada je Cvjetno uspjelo primjeriti loptu i dobra je prilika. Nije uspjela lopta doći do Jelušića. Šestić. Opet Morina. Morina vraća za Ibrišimovića. Korečić. Nazad do vratara Tokića. Dobro se za sada drži Cvjetno. Organizirani su. A što je najbitnije i odgovorni u igri. Ne ispadaju. Za sada drže rezultat 0-0, 11. minuta. Korečić. Marinović. Korečić, pokušaj odigravanja duplo pasa Morine i Korečića. Bio je to prekršaj Janka Prošića, drugi akumulirani za momča Cvjetnog. Dobro odigravanje za Marinovića, ušao je u taj udarac Goran Škorić, skratio put, bit će samo korner. Kada nema u igri Simonovića, korner izvodi Korab Morina. Pokušaj za Šestića. Odlično je primio loptu Dario Marinović, na leđima je imao igrača Cvjetnog, oslobodio se. Završila lopta pokraj gola, odmah na drugoj strani pokušaj Jelušića. Povratno Jelušić za Guština. Biće udarac iz kuta. Još jedna ista kombinacija, na drugoj strani je Vajdoher. Uspjeli su presjeći tu loptu igrači Gospića, odbija se. Još jedna lopta, pokušaj. Ušao je sada u udarac Darko Tokić. Bio je to Kazimir Poljak. Vidimo još jednom taj pokušaj, dobar izlazak Darka Tokića. Starčević na drugu stranu za Jelušića, dobra kombinacija. Pokušaj voleja iz prve, ostaje 0-0, 13. minuta. U igri Gospića, sada je u napadu Dino Kovač, inače igrač malonogometnog kluba Novi Marof. Kubović, dobra reakcija Morine. Starčević traži da se odmaknu Morina i Novak. Sada je Jureš upozorio Morinu. Pokušao je to prenijeti u drugu polovicu Dino Kovač. Biće samo aut. Novak.
Uzgubio je loptu Ibrišimović. Dobra prilika za Jelušića. Cvjetno poliklinika Milojević. Gospić Elkro 1-0. Pogriješio je Denis Ibrišimović. Iskoristio je to Marin Jelušić. I u 15. minuti doveo Cvjetno u vodstvo. Bio je to njegov drugi pogodak na ovogodišnjoj kutiji Šibica. Ali odmah se igra dalje. Sjajna obrana Škorića, golmana koji na cijelom turniru nije primio niti pogodak. Nezgodan sudar Dine Kovača i Vedrana Škorića. Zaustavljena je igra. Sada Smodrić traže da se Kovaču ukaže liječnička pomoć. Imamo priliku reći i druga pravila. Nema više onih isključenja na dvije minute. Direktni sada su žuti i crveni kartoni. To je isto preneseno iz futsala. Tek nakon crvenog kartona igrač izlazi izvan igre na trajanje od dvije minute. Još jednom gubi loptu obrana Gospića, pokušaj Vedrana Škorića. Za sada im je njihova taktika je urodila plodom. Čekali su svoju priliku, dočekali je i vode 1-0 protiv favorita Gospića. Novak. Gubi loptu sada Škorić, Simeunović, Morina. Još jedna dobra reakcija Gorana Škorića. Simeunović pokušava na 1-1 u sredini. Tamo je bio Ibrišimović. Nije uspio zahvatiti loptu. Leži lopta Škoriću. Sutton. Novak. Morina. Pokušaj 1-1 poraba Morine. Novak. Sutton. Pletu u mrežu Gospićani sada. Ali odlično funkcionira obrana Cvjetnog. Dobar pokušaj Novaka. Još jednom odlazi to pokraj vrata Gorana Škorića. Uspjeli su u svome naumu igrači Cvjetnoga. Čekali su svoju priliku. Dočekali je. Rezultat im u potpunosti odgovara. 17. minuta 1-0. Morina. Na drugu stranu za Marinovića. Simeunović ulazi u blok Vedran Škorić. Povratno za Novaka. Ušao je u blok Poljak. Morina. Marinović. U drugoj strani je opet Novak. Stalno mijenjaju mjesta igrači Gospića. Sutton. Dobra prolaz Suttona, ali ne. Tu je dobro sada reagirao Škorić. Dobro je prenio loptu na suparničku polovicu. Kazimir Poljak odigrao za Škorića. Bježi mu lopta. Simeunović. Sutton. Biće još jedan aut za Gospić. Simeunović. Sutton dobro vara Jelušića. Stvarno
odgovornost u obrani Cvjetnoga. Kada ispadne jedan igrač, odmah to nadoknadi drugi i to za sada odlično funkcionira. Oduzeo je loptu Škorić. Pokušao je to Davor Guštin. Minuta i pol do kraja prvog dijela. Simeunović. Ne uspijeva Simeunović proći, mora nazad do Tokića. Inače, Milivoje je Simeunović, legenda malog nogometa s ovih prostora. Pokušaj Simeunovića, dugačka lopta. Ovo rijetko viđamo u igri Gospića, pokušaj za Sutona. Biće samo korner, odnosno out. Se odmaknuti Kazimir Poljak 5 metara od lopte. Nazad za Novaka, bicikl Novaka, kakav pogodak! Kakav pogodak Tihomira Novaka! Takozvani bicikl prolaz na desnu stranu i pogađa suprotne rašlje Gorana Škorića. Ovaj pogodak će se zasigurno vrtiti u međunarodnim razmjenama. Sjajan pogodak Novaka. Bio je to njegov četvrti u ovogodišnjem izdanju Kutije Šibica. Gospić će uspije iznenaditi taman prije kraja prvog dijela. 15 sekundi je ostalo. Bez obzira na sve moramo reći zasluženo. Jedni i drugi su imali po nekoliko dobrih prilika. Iskoristili po jednu. Kraj prvoga dijela. Do 20. minute Cvjetno je imalo ono što je željelo, jednu priliku pravu, jednu su iskoristili. Nakon toga Gospić je imao puno konkretnije napade, puno više dobrih prilika, iskoristio je iz jedne solo akcije Tihomir Novak. Odlazi se na predah rezultatom 1-1. 132 momčadi nastupile su ove godine. Vidimo sada taj pogodak najprije za 1-0. Pogodak Jelušića. Pogriješio je tu bio Ibri Šimović. Iskoristio je to Jelušić. Nemoćan je bio Darko Tokić. A sada vidimo i ovaj najljepši trenutak utakmice. Tihomir Novak, prolaz na desnu stranu i nemoćan je tu bio Goran Škorić, kojemu je, ovo je njegov prvi primljeni pogodak na turniru. Cvjetno ima gol razliku 21-0 do ove utakmice, sada 21-1. Prije ovog susreta odigrano je prvo polufinale veteranskog turnira Matan Hotel Galerija, predvođena Tinom Lovrekovićem. Pobjedila je AC Cele Auto sa rezultatom 4-3. Utakmica zanimljiva, poveli su igrači, suigrači Lovrekovića 2-0, uspjeli su se vratiti igrači ACC Auta, za kojeg nastupaju Griča Kozniku, Samir Toplak, Mićo Martić i Grega Židan. Na kraju ipak Matan prolazi u finale, a drugog finalista veteranskog turnira saznaćemo nakon drugog polufinala seniorskog dijela. Sastaju se PNT IPA i Intersport. Rekli smo, 132 momčadi nastupile su u glavnom turniru, igralo se u 4 dvorane, Dom sportova, Trešnjevka, Trnsko i Peščenica. U veteranskom dijelu turnira 48 momčadi. Malo je to u usporedbi kada znamo da je 1985. na turniru nastupilo nevjerojatnih 648 momčadi. Razlog toga je sad sigurno je i kotizacija, koja je ove godine malo nešto bila veća, 1250 kuna. Nadamo se većem odazivu sljedeće godine. Krenulo je drugo poluvrijeme. Rezultat 1-1.
Sada se oni akumulirani prekršaji vraćaju na nulu. Opet svaka momčad ima pravo napraviti pet bez da bude kažnjena onim udarcem sa 10 metara. Simeunović, Novak, Morina u obrani Gospića. Naprijed su Ibrišimović i Dario Marinović. U cvjetnom Jelušić. Sada je tu Vajdoher, nije dobro zatvorio, ali ispravlja to Kubović. Morina, Kora Morina, dvije kutije već osvojene kutije šibice ima. Nije izgledalo ovo previše opasno, pokušao je to opet Novak, završilo je vratnici i sada još jedan pokušaj Ibrišimovića, mala dekoncentracija u obrani Cvjetnoga. Morina za Novaka, pokušaj iz prve Tihomira Novaka. Odlazi preko gola. Škorić voli ova dodavanja rukom. Inače, Goran Škorić 10 godina aktivno je igrao rukomet u rukometnom klubu Zagreb. Nakon toga posvetio se malom nogometu. Jelušić. Pokuša Jelušića za Rebrinišaka. Opet visoko napadaju igrači Cvjetnoga. To je upravo ono što odgovara Gospiću, oni kratkim dodavanjima brzo prenose loptu. Simeunović, Morina. Pokušaj Morine lijevom nogom. Pozivam vam Mato Senjaka da se javi kod zapisničkog stola. Gospodin Mato Senjak, hotel galeriju. Morina, gubi Morina loptu. Ali gubi Jelušić, sada za Marinović, za Simeunovića, Morina. Sada ćemo vidjeti šta je dosuđeno, 7 metara ili su sudci to izvukli. Da, bit će 7 metara, pogledajmo to još jednom. Prekršaj na korabu Morini, Jelušić, moramo biti, da, nije to bio Jelušić, bio je to... Čini mi se Prošić. Najbolja moguća prilika za Gospić da dođe do vodstva. Morina. Morina po sredini. Škorić u lijevo. Gospić vodi 2-1. Silovito, jako, nikakvih izgleda nije imao Goran Škorić. Uspjeli su doći do preokreta Gospićani nakon što su poveli igrači Cvjetnoga. Evo ga, odmah izjednačenje na drugoj strani. Opet je to Jelušić na dodavanje Damira Starčevića. Gospić rijetko prima ovakve pogotke nakon prekida. Bili su loše postavljeni. Sjajna utakmica. Starčević za Jelušića 2-2. Brzo se igra, nemamo vremena ni pogledati još koji put ovaj pogodak. Dvostruki strijelac Jelušić za Cvjetno. Guštin, Guštin biće novi dalje napad za igrače Cvjetnoga. Opet Starčević izvodi aut. Sjajno je malo prije asistirao za Jelušića. Vajdoher, gubi loptu Vajdoher, mali nesporazum sa Starčevićem. Marinović. Nazad za Morinu, na drugoj strani je Simeunović.
Pokušaj Simonović, Jan i Jan gubi loptu, polu kontra za Cvjetno, međutim i oni nisu uspjeli. Lopta je za Cvjetno, presuđen je indirekt. Pokušaj Kubovića, gotovo sa polovice terena. Puštena prednost, bio je očiti prekršaj na Ibrišimoviću, nisu se oglasili sudci, bio je u prilici Morina. Da, klasično čišćenje. Inače, Denis Ibrišimović trenutno nastupa, igra u drugoj slovenskoj ligi, igrao je u Gospiću u onim najboljim danima kada je Gospić osvojio dva naslova prvaka Hrvatske. Opet pokušaj dugačke lopte Škorića za brata Vedrana. Teško je to bilo primiriti. Suton. Novak. Tihomir Novak prema mnogima, trenutno prvo ime malog nogometa u Hrvatskoj. Kazimir Poljak je ovo izveo, Bajdoher, nazad za Škorića. Simeunović. Marko Korečić. Čvrsto Vajdoher, opet Korečić, na druge strani je Simonović. Dosta prostora za Novaka, vidjeli smo već da je dosta opasan u takvim situacijama, gubi loptu Novak. Na drugoj strani je bio Davor Guštin. Brzo vrijeme prolazi u drugom poluvremenu, već igra se 8. minuta. Pokušaj Poljaka, izgubio je sada to, došlo je do Novaka. Ta u dubinu za Marinovića. Marinović vratio nazad, tu na lijevu stranu. Opet Škorić na mjestu, dobro je pokušao Marinović. O, gubi loptu, stativa! Loše je reagirala obrana Cvjetnoga. Simeunović za Novaka. Na sreću igrače Cvjetnoga. Lopta završava u vratnici. Škorić. Škorić nazad za Gorana Škorića. Morina. Suton. Simeunović. Nemaju striktnih pozicija na terenu igrači Gospića. Oni cijelo vrijeme cirkuliraju, kruže. Čas u obrani, čas u napadu. Morina. U sredini je sada. Pokuša još Marinovića. Morina. Suton u borbi sa Škorićem, dobro prolazi Škorić. Učinim predaje loptu za Simeunovića. Borba Marinovića, dobro je odigrao nazad za Morinu. Suton se lijepo je riješio. Korečić. Morina, Suton. Još jednom Suton.
Dobro se Marinović oslobodio, pokušaj potkopavanja lopte preko Gorana Škorića. Vidimo još jednom lijep pokušaj Marinovića, igrača koji trenutno igra za aktualnog prvaka Brodosplit Engineering. Biće prekršaj Vajdohera na Marinoviću, teško je čuvati Marinovića, on baš voli igru kada mu je igrač na leđima. Jak je u tim duelima 1-1, pogotovo rekli smo kada je okrenut leđima golu. Slobodni udarac izvešće korab Morina. Morine u sredinu, nije to prošlo. Bio je na drugoj strani sam Tihomir Novak. Simeunović. Odlično odigravanje Simeunovića za Novaka. Na drugu stranu Novak za Marinovića. Nesebično, lijepo. Možda bi za Gospić bilo bolje da je uputio udarac izravno po golu. Još jedan prekršaj Cvjetnoga. Treći akumulirani prekršaj Cvjetnoga u drugom poluvremenu. Podsjećamo, dozvoljeno im je 5. Nakon toga slijedi kazna, udarci sa 10 metara. Svaki 6., 7., 8. i svaki naredni. Novak. Simeunović. Simeunović u sredinu, opet za Novaka. Velika borba u sredini tamo Kubovića i Sutona. Novak, Suton. Upravo ovakvom igrom, ovim kratkim dodavanjima, uspjeli su slomiti promotion play u četvrtfinalu. Još jedan prekršaj Vajdohera. Mislim, bespotrebna ljutnja igrača Cvjetnog, očigledno povlačenje. Da, da, apsolutno. Povlačenje za lijevu ruku, ispravna sudačka odluka. Četvrti akumulirani prekršaj, Morina. Simeunović, dolazi to do Sutona, pokušaj peto Marinovića. Dobro je otklonio opasnost Škorić. Odmah na drugu stranu za Kubovića. Inače, Bojan Kubović jedini pravi malonogometaš. Idemo još jednom priliku petom Marinovića. Rekli smo, Bojan Kubović jedini pravi malonogometaš u momčadi Cvjetnoga. Igrao je za Nacional. Vraća je to sudci, nije lopta se kretala. Izvodi to Kazimir Poljak, jedan od trojice igrača koji su baš iz Cvjetnog naselja. Še Kubovića. Za aute je zadužen Starčević, vidjeli smo to najbolje kod drugog pogotka Cvjetnog. Na drugu stranu za Jelušića, ostao je sam Jelušić, dobro je to izgledalo. Dvostruki strijelac za Cvjetno, Marin Jelušić, veliki nogomet, igrao je u Zagrebu. Spušta, dobra je, u dobroj poziciji za udarac bio je sada Jelušić, dobro mu je to spustio Damir Starčević. Nije zahvatio loptu kako je to, kako je htio. Međutim, nastavlja se napad Cvjetnoga, aut izvodi Starčević. Vajdoher nazad za Škorića. Još je 6 minuta do kraja susreta, međutim, tih 6 minuta znatno će se odužiti, jer se posljednjih 5 minuta susreta štopa mjeri samo aktivno vrijeme igre. Svaki put kada lopta napusti granice igrališta, sad se zaustavlja. Novak.
No, nije imao kvalitetno rješenje za odigrati, pa je prepustio napad Cvjetnom, bit će aut. Bio je tamo u kutu Guštin, iznudio je udarac iz kuta. Starčević, nazad za Jelušića, dosta guranja tamo ispred vratara Tokića, ništa nije suđeno, igra se dalje, Korečić. Morina. Još jednom vratar Darko Tokić. Dobro je sada to Jelušić je uzeo ispred Špehara, odnosno ispred Kovača. Morina, dobro prolazi Morina. Nije uspio to, prošlo je to kroz noge Bojanu Kuboviću. Sada žuti karton za Marka Korečića, vjerojatno zbog prigovora. Vidimo vratara Škorića koji u ovim trenucima drži Cvjetno u rezultatskom egalu 2-2. Morina. Na drugu stranu za Simeunovića, Suton. Još jednom Suton, bit će sada prekršaj za Cvjetno. To je tek prvi akumulirani prekršaj za Gospić. Kubović, dobro prolazi Kubović Novaka. Pokušaj na drugu stranu za Guština. Čekao je tamo Guštin samo da spremi to u mrežu. Iz ovakve prilike za drugi pogodak Cvjetno postigao. Starčević je izveo aut, u sredini je bio Jelušić. Sada su puno oprezniji igrači Gospića na to. Kubović. Još jedan aut za Cvjetno. Poljak. Škorić može pronaći slobodnog igrača, pokušao je napis za Jelušića. Nije to završilo aut, igra se dalje, Guštin je. Međutim, Guštin to nije uspio stići. U redovima Cvjetnog, sada je u igri i Ljubomir Bonković. Kovač. Nastavak napada Gospića. Novak traži loptu tamo. Morina, 1-1 Tihomira Novaka. Biće korner. Igra se 38. minuta. Simeunović. Novak opet pokušava 1-1. Novak prošao je, prohujalo je to pored lijeve vratnice vratara Gorana Škorića. Igrači Cvjetnoga zasigurno su zadovoljni ovim rezultatom. Vjerujem da je njihov cilj izboriti možda ove završne sedmerce. Još jedna dugačka lopta Škorića za Vajdohera.
Vajdoher ima na leđima Kovača, riješio se Vajdoher. Kovača, međutim, odmah, evo ga, ispravlja Vajdoher. To je ta odgovornost o kojoj pričamo u momčadi Cvjetnoga. Pokušao je sada Guštin. Vajdoher je malo izgubio loptu napadu, odmah je to ispravio u obrani. Morina. Simeunović. Gubi loptu Guštin. Novak. Je to sada Kovač. Drugu stranu za Bonkovića. Nastavak napada Cvjetnoga. Probudila se i publika. Inače, Cvjetno poliklinika Milojević osvojila je sve važnije malonogometne lige u Zagrebačkoj županiji. Bio to sad pokušaj Kubovića. Nije bilo bloka u obrani Gospića, međutim na vratima je to uspio spriječiti Darko Tokić. Morina. Simeunović. Kovač. Simeunović. Morina. Jelušić je bio u bloku. Stvarno odličan igrač u Cvjetno. Dva pogodka. Još stigne i dobro odigrati obranu. Novak. Morina. Igra se posljednja minuta. U blok je ušao Davor Guštin. Nakon isteka 40 minuta nema produžetaka. Odmah se pristupa kaznenim udarcima ili udnim udarcima sa 7 metara. Novak. Lijepi pokušaj Tihomira Novaka. Teško ga je čuvati. U ovim čas lijevo prolazi, čas desno, ovaj put je pokušao desno i sreću Cvjetnoga otišao to pokraj vrata. Opet je u igri Marinović. Neće ništa biti od toga, dobro je tu obranu odigrao Bonković. Traži loptu Bonković, na drugoj strani je Jelušić. Sada dosta igrača Cvjetnog je ostalo naprijed, međutim uspjeva loptu otkloniti opasnost Vedran Škorić, bit će i auda Cvjetno. Jelušić. 15 sekundi do kraja, prema svemu sudeći utakmica će završiti 2-2, nakon toga slijede udarci sa 7 metara. Još jedna prilika, Kubović! Izgubio je loptu Simeunović, priliku za pobjedu imao je Bojan Kubović. 8 sekundi je do kraja. Samo 2 sekunde prošle su do ponovnog izlaska lopte van granica igrališta. Morina i kraj. 2-2. Moramo reći, potpuno zasluženo. Igrači Cvjetnog uspjeli su održati 2-2 do kraja susreta. Sada slijedi, voditelji momčadi moraju prijaviti po 3 izvođača udaraca sa 7 metara kako bi saznali prvog finalista 41. izdanja Kutije Šibica. Vidimo i sada ćemo vidjeti i pogodke. Ovo je bila prilika Gospića. To je ona dvojbena situacija. Da li je bilo unutra ili vani, su pokazali na 7 metara. Uspješno je to realizirao Korab Morina, ali odmah u drugom napadu na dodavanje Starčevića 2-2, strijelac opet Jelušić. Imali su nakon toga nekoliko izglednih prilika igrači Gospića. Često je tu probleme stvarao Korab Morina. Vidimo i pokušaj Sutona. Svi silni pokušaji
ostalo je 2-2. Udarce sa 7 metara kod poliklinike, kod Svjetnog poliklinike Milojević, izvešće Janko Prošić, Bojan Kubović i Damir Starčević. Kako se sada čini, Morina, Novak i Marinović, izvođači su za Gospić. Suci traže da svi igrači koji izvode udarce sa 7 metara stanu u ovaj središnji krug igrališta. Zanimljivo, Gospić nikada nije uspio osvojiti kutiju šibica. Dva puta bili su blizu, dva puta u finalu poraženi upravo na sedmerce udarce sa 7 metara. Prvi izvođač Korab Morina, oči u oči sa Goranom Škorićem. Prvi sedmerac za Krka Gospić, izvodi Korab Morina. Uspješan je bio u igri. Hoće li biti nakon ovih 40 minuta? Gotovo identičan, identično izveden udarac sa 7 metara po sredini. 3-2 vodi Gospić. Janko Prošić. Brani to Darko Tokić. Pročitao je udarac Janka Prošića. Gospić sada u velikoj prednosti. Sada na vrata Cvjetno poliklinike ulazi specijalist za udarce sa 7 metara, Goran Bojić. Bio je blizu Goran Bojić, imao je to, pogodio je stranu, lopta je nekako izmigoljila. 4-2 vodi Gospić. Sada za Cvjetno Bojan Kubović mora pogoditi ukoliko Cvjetno želi ostati u igri. Sjajno izvedeni udarac sa 7 metara Bojana Kubovića. Polivalentan igrač, jednako dobro igra i obranu i napad. Priliku da odvede Gospić u finale ima Tihomir Novak. I uspio je Gospić Elkro, prvi je finalist ovogodišnje kutije šibica. U stvarno interesantnoj, zanimljivoj utakmici. 2-2 nakon 40 minuta. Presudili su udarci sa 7 metara. Sva tri izvođača kod Gospića bili su precizni. Nije uspio pogoditi za Cvjetno. Zasluženi pljesak gledališta u dvorani 2 Doma sportova. Nema puno vremena. Već su sada na teren izašli drugi polufinalisti koji ćete također imati priliku vidjeti. Momčadi Ploča i PNT IPE, očekuje nas također zanimljivo polufinale. To su dosta izjednačene momčadi. Gospić očekuje suparnika u finalu. Poštovani gledatelji, nadam se da ste uživali i u ovoj utakmici. Stvarno odlično, zanimljivo je od prve do zadnje sekunde. Sada vas prepuštam kolegi Stjepanu Balogu i drugom polufinalu. Lijep pozdrav!